Božji blagoslov svima, dobrodošli na kanal Vojnik sreće. U znak podrške pretplatite se na kanal. Isusova poruka. Jedan dan će ovo mjesto biti vaše utočište. Gisela Cardia Trevignano, Italija, 26. travnja 2022. godine. Djeco moja, zašto se ne brinete dovoljno za moje djelo? Dao sam vam mjesto gdje ćete biti sigurni i blagoslovljeni. Rekao sam vam da će jednog dana ovo mjesto biti poput Edena i da ćete se samo brinuti o svom vrtu. Braćo, ponašate se kao moji apostoli kada sam im rekao da bdiju, a oni su zaspali. Nemojte biti nemarni prema Božjim djelima i poštujte s ljubavlju mjesto koje je blagoslovio moj otac, gdje sam ja postavio svoje noge i gdje vas moja sveta majka poučava i priprema za vremena koja dolaze. Jednog dana bit će tvoje utočište. Ne zaboravite to. Molite za papu i za moju crkvu, jer su klimavi. Tlo će se i dalje tresti. Sada vas ostavljam sa svojim blagoslovom. U ime Oca i Sina i Duha Svetog. Amen.